braćo i sestre, ti vlasnici tih lijepih muslimanskih naših tradicionalnih imena, bez imalo zazora, sa otvorenim očima, znate, i sa nekim velikom radošću, kite jelke ukrašavaju svoje domove, svoje vrtiće, svoje škole, svoje učionce sa djeda mrazovima, uče djecu da nekom djeda mrazu crtaju i pišu poklone, a kad tim ljudima sa tim lijepim muslimanskim imenima nazoveš selam, tako mi Allaha kao će u zemlju da propadne. Selam neće da nazove, ali za djeda mraza mora da se zna. I onda se pita zašto genocid dođe, subhana. Pa ako ti ne cijeniš sebe i svoje vrijednosti, kako će drugi da te cijeni, bolan? Pa srce mi se kida Allaha mi, kad vidim da je u našem bošnjačkom gradu, našem Sarajevu ovdje, 95% su bošnjaci muslimani. U skoro svakom vrtiću djeca bošnjačka muslimanska jelku kite, djeda mraza nekog prizivaju. Svjetlost neku tamo postavljaju, a sve je to simbolka. Nemam problem, Allah, poštujem tuđi izbor, ali braćo i sestre muslimani, musliman se to ne može dopustiti, jer to je dio tuđe vjerske tradicije. To dolazi iz potpuno drugog ambijenta, iz druge vjere ti dolazi. I moraš znati, ok, to više, ta priča o tome da je to sekularno, da je to međunarodno, nije tačna priča. I taj naš kompleks, gdje mi želimo da se dodvoravamo nekom ko je veći i napredniji od nas, to je, braćo i sestre, tako tužno i porazno. Čovječe, pa ti imaš Kur'an, čovječe. Ti imaš Muhammed alejhi selam. Ti imaš najljepši stil života u svojim rukama. Imaš selam koji je mir svakom čovjeku. Imaš odgoj koji donosi sreću i ljepotu u svaku kuću i porodicu, kad se živi to na pravi način. Dakle, ima životni stil koji, na kojem treba da nam zavidi svaki čovjek koji žudi za sreću. I sve to bacimo iza leđa i kaže, daj ti meni ovo što nije more.